Budžet Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za narednu godinu ostaje otprilike isti kao ovogodišnji i iznosit će 281 milion 455 hiljada maraka sa nekoliko novina u raspodjeli. Prema financijskom planu Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2021. godinu, 600 hiljada maraka predviđeno je za deficitarne zdravstvene usluge na koje pacijenti čekaju više od 90 dana. Zdravstvena ustanova sklopiti ugovor da li sa drugom javnom ustanovom ili sa privatnim sektorom kako bi te usluge bile odrađene na zadovoljstvo naravno korisnika odnosno pacijenata. Također ono što je značajno za 2021. godinu to su sredstva za liječenje u inostranstvu koja su uvećana prvenstveno zbog toga što u 2020. godini nismo bili u mogućnosti da iskoristimo ta sredstva zbog pandemije koronavirusom. U 2021. godinu očekujemo da ćemo ta sredstva realizovati u većem kapacitetu nego u 2020. godini i uopšteno vrijednost za liječenje u inostranstvu koji su osobito odnosno za liječenje djece je povećan. Također su povećana sredstva za vrijednost od oko 400 hiljada maraka kada je u pitanju pozitivna ortopedska lista. Komisija za zdravstvo Skupštine Tuzlanskog kantona usvojila je i zaključak da od Zakonodavno-pravne komisije zatraži izmjenu ranije donesenog zaključka o zabrani zapošljavanja u javnim ustanovama osim zdravstvenih radnika, kako bi se omogućilo i zapošljavanje nemedicinskih radnika poput higijenčara, da bi zdravstvene ustanove mogle normalno funkcionisati za vrijeme pandemije.